Dan posle izbora, 18. decembra, Srbija će biti ista kao i danas okupirana, opljačkana i ponižena. Aleksandar Vučić će proslaviti uspešno odložen pad s vlasti, ali sa zebnjom uzećem srcu, svestan da njegova kula od karata može da se raspadne svakog časa. Deo opozicije će prebrojavati osvojene mandate i pare koje će, po toj osnovi, dobijati iz budžeta. Drugi, manji deo opozicionih stranaka, koji ostane ispod cenzusa, žalit će se na izborne nepravilnosti, krađu glasova i ostale uobičajene ornamente srpske verzije demokratije. Svi učesnici su u izbornu kampanju uneli sve što imaju u političkom nasljeđu, programu i obećanjima. Aleksandar Vučić je ponudio svoj predsjednički, to jest diktatorski imidž i sve što ide uz njega. S Vučićem nema greške bez obzira što govorio, zna se da će, ako pobedi SNS, građani dobiti priznanje nezavisnosti Albanske republike Kosova, rudnike litijuma u podrinju i gde god još kriminalizovanu policiju i pravo suđe, klanice nekog novog velje nevolje ili... Još gore, bande javnih izvršitelja Hrkalovićku i Gašića u policiji, babiće na naplatnim rampama, firme za proizvodnju i prodaju narkotika poput Jovanjice, pedere na rukovodećim mestima u svim državnim institucijama. Jovanu i Kristijana na Pinku, Bokana na univerzitetu, Kokezu na Floridi. Šoferi, šloseri i konobari na ministarskim funkcijama novcem građana čašćavaće naprednjačke drolje u skupim kompletićima i firmiranim tašnama. Taj sistem je stvorio tridesetak milijardera i hiljade milionera, naravno konvertibilnih, koji iz Meklarena i Lamborghinija glasače uveravaju da nema ništa bolje od Parizera i Sirka. Vučić je u posljednje tri godine tri puta izvodio Srbiju na parlamentarne, dva puta na beogradski i jednom na predsjednički izbori. Svaku kampanju je kitio obećanjima o prosperitetu, stabilnosti, boljitku za koje ću decu. Ispod tih mamaca, kad bi mu podsvest proradila, plasirao je poruke u kojima je opisivao prave posljedice svoje vladavine, groblja će nam biti mala. Treba mu priznati da, za razliku od svega ostalog, to nije slagao pretvorio je Srbiju u groblje, pa sad zombirane glasače podmićuje novcem koji im je ukrao. Penzionerima pred izbore nudi 20.000 dinara, srednjoškolcima 10.000 dinara, studentima po jednu crvenu, a naći će se i mrvice za mučenike koji primaju socijalnu pomoć. I Vučić prima mrvice. Ljudske, ako tako može da se kaže za njih. Na svoju političku i moralnu deponiju je primio Dejana Tomaševića, Marka Kešelja, Janka Tipsarevića i u posljednjoj seobi preletača Dejana Bulatovića, Tatjanu Macuru, Radoslava Milojićića Kenu. Kartel je imao i predizborne gubitke u biološkim resursima. Iz njega su otpali Zorana Mihajlović, Dragan Šormaz, Stanislava Pak, Rade Basta, to bože da bi sanirao štetu, Vučić je pred izbore pozvao u pomoć Tomislava Nikolića, prvog predsjednika SNS-a. Zapravo, Nikolić je insistirao da Vučić to razglasi, kako bi javnost saznala da je još živ, ali i da bi sakrio tragove spornog poslovanja Filipa Bačevića. Francuska policija je početkom oktobra uhapsila srpskog državljanina Branimira Vujovića Bracu, koji je osumnjičen za šverc droge i pranje novca stečenog kriminalom. Za Vujovića se tvrdi da je povezan s narkobosom Filipom Koraćem, ali francuski istražni organi su otkrili i njegove sumnjive poslove s pojedincima iz vrha vlasti u Srbiji. Prema tim informacijama, Vujović je u Francuskoj, unazad deseta godina, otvorio nekoliko preduzeća preko kojih je prao novac stečen prodajom marihuane i kokaina. Među njegovim poslovnim partnerima nalazio se i Filip Bačević, sin Milana Bačevića, bivšeg naprednjačkog ministra i ambasadora u Kini. Vujović i mlađi Bačević su bili partneri u firmi Scipv Group, koja se bavila izdavanjem nekretnina. U tu mrežu je uvezan i Novak Nedić, generalni sekretar vlade Srbije, ali on nije bitan za ovu temu kao ni za Tomu Nikolića, osim potrebe da zaštiti Bačevićevog sina. Nikolić je namjeravao da se vrati na političku scenu kako bi zaštitio i voljenog sebe. U to vrijeme je iz pritvora pušten Zoran Marjanović, koji je prvostepeno osuđen na 40 godina robije zbog ubistva svoje supruge Jelene Marjanović. U sudskim spisima se ne pominje ime Tomislava Nikolića. Međutim, u javnosti su određeni pojedinci, poput Katarine Ostojić, koja je vodila samostalnu istragu, pominjali optužbe da je upravo Nikolić ubio pevačicu iz Borće. U to vrijeme Nikolić je bio na vlasti, pa je uspeo da sa interneta ukloni fotografiju na kojoj se vidjelo kako Jelena Marjanović sedi njemu u krilu. Sama po sebi fotografija nije nikakav dokaz, ali da nisu čista posla dokazuje angažman Bezbednostno informativne agencije na njenom uklanjanju sa svih društvenih mreža i portala, Nikolićev strah je bio nepotreban. Vučić je zabranio obe teme i onu koja je vezana za bracu Vujovića i sve oko Zorana Marjanovića. Naravno, Vučić je to uradio zbog sebe, ne zbog Nikolića čak i Dragica Nikolić može da shvati da Novak Nedić ne bi ni pomislio da se samostalno, bez Vučićevog odobrenja, upušta u kontakte sa švercerom droge iz Francuski. Isto tako, Vučić želi da marginalizuje priču o Zoranu Marjanoviću, jer mu je Dijana Hrkalović izazvala probleme pričom o tome kako ima pouzdane informacije da Jelena Marjanović nije ubijena na nasipu u Borči, nego u jednom stanu. Hrkalovićka je tvrdila da ima saznanja da je pevačica ubijena u trenutku kad je klečala pred ubicama i molila za život. Ako to zna, logično je i da zna ko su ubice. Nažalost, u Srbiji je logično i da se tužilaštvo ne bavi tim iskazom bića koje je bilo postavljeno na mesto državnog sekretara u Ministarstvu unutrašnjih poslova i koje je rukovodilo upravom kriminalističke policije. Da se to klupko ne bi odmotavalo, Vučić je pristao da javno pozove Nikolića da mu pomogne u izbornoj kampanji. Istog časa ga je opet medijski mumificirao i vratio u sarkofag na Dedinju, gdje Vojvoda Thompson nezakonito uživa sve o trošku građana Srbije, za razliku od Nikolića, koji se nepotrebno plašio kostura u ormaru. Vučiću je i u ovoj izbornoj kampanji ispao Vladimir Cvijan. Hrvatski nezavisni novinar Domagoj Margetić objavio je 1. decembra knjigu Dosje Cvijan, u kojoj je opisao kriminalnu šemu Aleksandra Vučića. Na osnovu dokaznog materijala, na više od 8000 stranica dokumentata, Margetić je napravio rekonstrukciju afera koje su Srbiju koštale više milijardi evra, a Cvijana života. Cvijan mi je 2014. godine dao crni stik u Mekenzijevoj ulici, kod Slavije. Radi se o ukupno 61. skeniranom registratoru dokumentacije, što je preko 8000 stranica. Cvijan je registratore vodio kao 1, K3832 povlaka 10, od broja 1 do registratora broj 61. U uvodnom delu postoje podaci koje je Cvijan sakupio odnosima sa kriminalnim miljom i u Srbiji i u Hrvatskoj kako su dogovarani poslovi. Aleksandar Vučić najveće naftne, energetske, gasne poslove radi sa vanjom špiljkom, naveo je Margetić na Twitteru i svom YouTube kanalu uz konstataciju da je Cvijan učestvovao sa pojedinim zagrebačkim tajkunima i hrvatskim generalima u tim aferama, a sve u ime Aleksandra Vučića i zaključak da je Cvijan, po svemu sudeći, ubijen i. Margetićevu knjigu Dosje Cvijan možete da naručite preko njegovih naloga na društvenim mrežama i youtube -u. Ne treba sumnjati, Vučić je to već uradio, Vučić nema mogućnosti da ukloni Margetića makar iz javnosti, pa to pokušava s trojicom domaćih političkih protivnika, Aleksandrom Šapićem, Vukom Jeremićem i Borisom Tadićem. U tom poslu svesrdno mu pomaže Dragan Đilas, Šapić se zamerio Vučiću i Đilasu gašenjem koruptivne kombinacije Bus Plus koja je 12 godina isisavala novac iz gradskog saobraćajnog preduzeća. U tom poslu, Bus Plus je, navodno, zarađivao oko 10 milijuna eura godišnje. Kad im je Šapić izvukao te pare iz džepa, Vučić i Đilas su rešili da ga eliminišu s političke scene. Đilas je uključio sve raspoložive resurse u kampanju protiv Šapića. U oštroj, često i opravdanoj i argumentovanoj kritici postupaka sad već bivšeg gradonačelnika isticale su se optužbe zbog haosa u javnom prevozu. U tom kontekstu, opozicija je plasirala i umobolnu tezu da su građani oštećeni time što sada autobusku kartu plaćaju 50 umjesto 89 dinara, koliku cenu je držao Bus Plus. Šapić je Beograđane zadužio i time što je rejting SNS-a spustio ispod 37 od 100, čime je značajno zakomplikovao postizborne Vučićeve kombinacije. Pored toga, Šapić je kompromitovan nelegalnom gradnjom i korupcionaškim aferama u kojima su učestvovali njegovi rođaci stranačke kolege i najbliži saradnici iz gradske vlasti. Uslovljen skromnim intelektualnim kapacitetima i bujnim primitivizmom, Šapić, verovatno, još nije ni shvatio šta mu se sprema. Svoj pokret spas, kojim je osam godina suvereno vladao opštinom Novi Beograd, utopio je Usens. Iako je ličnim primjerom dokazao da u srpskoj politici postoji samo jedna konstanta vezgrtanje novca na sve načine, u bilo kojoj stranci Šapić se sada iznenađuje što su ga napustili svi stari saradnici iz Spasta, na koje je računao u slučaju raskida saradnje s Vučićem. Ako se ne desi čudo na beogradskim izborima, a neće se desiti, Šapić će morati da podvije rep, prizna poraz i okonča neslavnu naprednjačku epizodu, isti tandem Vučić-Đilas uporno i agresivno udara po Vuku Jeremiću na razne načine, upotrebljavajući sujetu i novac, godinama razbijaju narodnu stranku. Na podsticaj tog tandema, a pre svega Đilasa iz Jeremićevog najbližeg okruženja su otišli Nikola Jovanović, Zdravko Ponoš, Dijana Vukomanović i na kraju Miroslav Aleksić. Ponoš i Aleksić su ozvaničili koaliciju sa Đilasom. Jovanoviću je transfer propao zbog dugog jezika. Đilas mu ne bi zamerio što je najprimitivnijim rečnikom vređao Jeremića, ali rečenicom u kojoj je tvrdio da je Marinika Tepić kurac na bicikli. Zatvorio je vrata stranke slobode i pravde, bar na neko vrijeme. Kad je objavljen kompromitujući snimak Jovanovićevog pokušaja da vrbuje tadašnje kolege iz Narodne stranke da s njim pređu kod Đilasa, u kuloarima se pričalo da ga je tajno snimio ponoš. Sad i taj general, koji se ponosi svojim doprinosom u odbrani Savezne republike Jugoslavije od NATO agresije, stoji u stavu mirno dok Radomir Lazović ponavlja refren o tome kako Srbija treba prihvatiti TZV. Francusko-nemački plan za priznanje nezavisnosti Albanske države Kosovu. Pred Lazovićem, 44-godišnjim godišnjim studentom, Čuti i Aleksić, koga naprednjački mediji predstavljaju kao tvrdog Srbina, koji želi da Srbija bude od Milvokija do Tokija. Ponoš, Aleksić, Čuta Jovanović i ostali članovi trgovačkog preduzeća pod nazivom Srbija protiv nasilja pred Đilasom, Grbovićem, Zelenovićem, Lazovićem i sličnim promoterima kosovske nezavisnosti pokazuju zube samo kad jedu kolenicu. Do izbora i tišina. Od tih stavova distancirat će se kad dobiju poslaničke mandate i udenu se na budžet, zbog ovoga je letos cepana narodna stranka. Mi na ovakve stvari nikada ne bismo pristali. Oni koji jesu, tamo su gdje im je i mesto, ocjenjuje Vuk Jeremić. Ako se ne desi čudo na beogradskim izborima, a neće se desiti, Šapić će morati da podvije rep, prizna poraz i okonča neslavnu naprednjačku epizodu, isti tandem Vučić-Đilas uporno i agresivno udara po Vuku Jeremiću. Na razne načine, upotrebljavajući sujetu i novac, godinama razbijaju narodnu stranku. Na podsticaj tog tandema, a prije svega Đilasa, iz Jeremićevog najbližeg okruženja su otišli Nikola Jovanović, Zdravko Ponoš, Dijana Vukomanović i na kraju Miroslav Aleksić. Ponoš i Aleksić su ozvaničili koaliciju sa Đilasom. Jovanoviću je transfer propao zbog dugog jezika. Đilas mu ne bi zamerio što je najprimitivnijim rečnikom vređao Jeremića, ali rečenicom u kojoj je tvrdio da je Marinika Tepić kurac na bicikli. Zatvorio je vrata stranke slobode i pravde, bar na neko vrijeme. Kad je objavljen kompromitujući snimak Jovanovićevog pokušaja da vrbuje tadašnje kolege iz Narodne stranke da s njim pređu kod Đilasa, u kuloarima se pričalo da ga je tajno snimio ponoš. Sad i taj general, koji se ponosi svojim doprinosom u odbrani Savezne republike Jugoslavije od NATO agresije, stoji u stavu, mirno, dok Radomir Lazović ponavlja refren o tome kako Srbija treba prihvatiti TZV. Francusko-nemački plan za priznanje nezavisnosti Albanske države Kosovu. Pred Lazovićem, 44-godišnjim godišnjim studentom, Čuti i Aleksić, koga naprednjački mediji predstavljaju kao tvrdog Srbina, koji želi da Srbija bude od Milvokija do Tokija. Ponoš, Aleksić, Čuta Jovanović i ostali članovi trgovačkog preduzeća pod nazivom Srbija protiv nasilja pred Đilasom, Grbovićem, Zelenovićem, Lazovićem i sličnim promoterima kosovske nezavisnosti pokazuju zube samo kad jedu kolenicu. Do izbora pri tišina. Od tih stavova distancirat će se kad dobiju poslaničke mandate i udenu se na budžet, zbog ovoga je letos cepana narodna stranka. Mi na ovakve stvari nikada ne bismo pristali. Oni koji jesu, tamo su gdje im je i mjesto vo ocenio je Vuk Jeremić. Margetićevu knjigu Dosje Cvijan možete da naručite preko njegovih naloga na društvenim mrežama i youtube -u. Ne treba sumnjati, Vučić je to već uradio, Vučić nema mogućnosti da ukloni Margetića makar iz javnosti, pa to pokušava s trojicom domaćih političkih protivnika, Aleksandrom Šapićem, Vukom Jeremićem i Borisom Tadićem. U tom poslu svesrdno mu pomaže Dragan Đilas. Šapić se zamerio Vučiću i Đilasu gašenjem koruptivne kombinacije Bus Plus, koja je 12 godina isisavala novac iz gradskog saobraćajnog preduzeća. U tom poslu Bus Plus je, navodno, zarađivao oko 10 miliona eura godišnje. Kad im je Šapić izvukao te pare iz džepa, Vučić i Đilas su rešili da ga eliminišu s političke scene. Đilas je uključio sve raspoložive resurse u kampanju protiv Šapića. U oštroj, često i opravdanoj i argumentovanoj kritici postupaka sad već bivšeg gradonačelnika isticale su se optužbe zbog haosa u javnom prevozu. U tom kontekstu opozicija je plasirala i umobolnu tezu da su građani oštećeni time što sada autobusku kartu plaćaju 50 umjesto 89 dinara, koliku cenu je držao bus plus, Šapić je Beograđane zadužio i time što je rejting SNS-a spustio ispod 37 od 100, čime je značajno zakomplikovao postizborne Vučićeve kombinacije. Pored toga, Šapić je kompromitovan nelegalnom gradnjom i korupcionaškim aferama u kojima su učestvovali njegovi rođaci. Stranačke kolege i najbliži saradnici iz gradske vlasti. Uslovljen skromnim intelektualnim kapacitetima i bujnim primitivizmom, Šapić, verovatno, još nije ni shvatio šta mu se sprema. Svoj pokret Spas, kojim je osam godina suvereno vladao opštinom Novi Beograd, utopio je u Iako je ličnim primjerom dokazao da u srpskoj politici postoji samo jedna konstanta vezgrtanje novca na sve načine, u bilo kojoj stranci Šapić se sada iznenađuje što su ga napustili svi stari saradnici iz Spasta, na koje je računao u slučaju raskida saradnje s Vučićem. Osim podrivanja Jeremića, Aleksić se istakao i sabotažom socijal stranke Borisa Tadića. U ulozi specijalnog izaslanika Đilasa, Aleksić je vodio pregovore o uključivanju Tadićevog STS-a u koaliciju Srbija protiv nasilja. Pregovori su završeni tako što je Aleksić otkačio Tadića i uzeo trojicu njegovih najbližih saradnika, kojima je dao funkcije u svojoj stranci. Usluge na razbijanju opozicijonih stranaka, kojima se istakao Aleksić, nisu dovoljne da ga zaštite od napada Vučićevih satelita. Za tu potrebu, kao i za još neke specijalne zadatke, povampireni su Vojislav Šešelj i Čedomir Jovanović. Obojica su se sudarničkom strašću prihvatili posla. Jovanović je odmah izvređao Aleksića, koji je jedan poslanički mandat stekao u istom poslaničkom klubu. Jovanović tvrdi da je Aleksića kao slepog putnika u parlament uveo Tadić. Miroslav Aleksić je bio dobar poslanik kao predsjednik poslaničkog kluba, ja mu kažem, javi se za reč, onda se on javi, baš je bio dobar. Ali imao je jednu užasnu manu, za koju nisam znao. Voleo je da kocka. To je bolest ozbiljna. Pokušao sam s njim da razgovaram, ti daj, prekini s tim, čoveče. On me gledao, otprilike, da li znaš šta od mene tražiš, Zavisnost od kocke je gora od bilo koje drogeve, rekao je Jovanović, koji se u tu temu odlično razume. Kocka je, kaže Jovanović. Izazvala prekid njihove saradnje. Aleksić je jedne noći napravio krš i lom u kockarnici u hotelu Jugoslavije. Kad sam čuo za to, pozvao sam ga i rekao mu da više ne može da bude poslanih kod nas, da je prešao sve granice, da će uništiti sebe. On me gledao onako čak je bila neka suza, ali nisam hteo da popustim. Od mene je otišao kod Tome Nikolića u poslanički klub i pitao, jel mogu ja da dođem kod tebe, će da me oterao. Toma mu je rekao da dođe u stranku, ali da vrati mandat. Aleksić je onda otišao kod Dinkića, koji mu je rekao, neću da te pitam o čemu se radi. Dobar si poslanik, dođi u našu stranku, naći ćemo ti neki posao, ali prvo vrati mandat. Sad je pregovarao sa Tadićevim ljudima. Prevario je Tadića i uzeo ih za svoje potpredsjednike. Muljator 1 zgrožen je Jovanović Aleksićevim muljanjem i naročito zavisničkim slabostima, no u Jovanovićevom opisu obaveza Aleksić je samo sporedan džak za udaranje. Glavna meta je, naravno, džilas. Povratak na političku scenu, ako je s nje uopšte odlazio, Jovanović je najavio u stilu Milana Radojčića, porukom, ja sam se vratio. Kaže, vratio se po svoje, ono što mu je uzeo Đilas. Tačno je da Đilas u posljednje vreme koketira s Jovnovićevim izdajničkim idejama, ali ako je neko ukrao LDP-ovu politiku o priznanju nezavisnosti albanskog Kosova, bezuslovnog izvršavanja naloga zapadnih gospodara, pa i kriminalizacijom sebe i svoje stranke, onda je to Vučić. Zozna i Jovanović, zato kao opravdanje nudi delimično tačnu tezu, preko Đilasa ću stići do Vučića, Đilas je u i rupi. Opet je prodao promjene. Vraćam se po ono što mi je oteo. Po politiku 5. oktobra i Zorana Đinđića. Dok Dačić pljuje i Đinđića i Srbiju, koja je tada pobedila, Đilas čuti zato što bi opet u krevet sa Dačićem. Rekao sam vam, seks u šiframa, tvrdi Jovanović. Povratak u politiku obeležio je mahanjem sekirom, ali i jezikom, tef. Rečnikom koji bi šokirao i sve posjetioce bazena u Šilerovo je zdravo, miševi opet samo serete. Isto kao i svih prethodnih godina serete o meni kao srpskom izdajniku. I opet, miševi, isto sranje. Prošao je život čitav, a vi ste i dalje u toj mišoj rupi. Vidite li svoju decu, svoje porodice, ovaj grad, ovu zemlju? Možete li dalje da dobacite od pljuvanja po meni? Ima dovoljno vremena, izađite, pogledajte svakog oko sebe u oči. Predstavite se, ne krijte se iza lažnih profila ili začutite i povučite se. Odjebite jednom za uvek. Mora drugačije. Jovanović je tu u pravu. Da se miševi iz policije, tužilaštva i sudova nisu sakrili u svoje rupe, da su ga pogledali u oči, pa i sve dok je njegovih kombinacija sa zemunskim kriminalcima, on bi do danas, verovatno, uzabeli odradio dug prema državi i zakonu. Ovako, kontaminiran, može samo da posluži Vučiću u obračunima sa svakim komu zasmeta. Đilas dobro dozira smetnje koje na ovim izborima pravi Vučiću. Ne pominje Belivuka, Koluviju, Kokezu, Hrkalovičku, Acu Rošavog, Papića i ostale simbole naprednjačkog kartela. Umjesto da udara tamo gdje diktatora najviše boli, Đilas kritiku usmjerava na probleme koje su izazvani Vučićevim ekonomskim avanturama, prošaranim pljačkaškim pohodima na budžet, Zašto mi imamo inflaciju duplo veću nego što je prosječno u Europskoj uniji? Zašto imamo rast cijena najveći u Europi, posle Mađarske i Turske? Pa, zbog štampanja para i zaduživanja. Ko je u budžetu za 2024. godinu najveći korisnik? Moglo bi se pomisliti da je to MUP, vojska, socijala, ekonomija ili obrazovanje. Ne, najveći korisnik budžeta za sljedeću godinu je uprava za javni dug. Preko 9 milijardi evra treba da sljedeće godine platimo glavnice, od čega ide 1,6 milijardi evra na kamate na kredite. Kad je SNS došla na vlast ukupan dug, Srbije je bio 15 milijardi evra, sada je 35,6 milijardi evra. Samo novac koji je namijenjen za plaćanje kamata, tih 1,6 milijardi evra, već je od svih subvencija koje su određene za privredu, poljoprivredu, obrazovanje i sve ostalo, tvrdi Đilas koji se ponekad usuđuje i da direktno prozove Vučića kakav to treba da budeš čovjek pa da za nekoga ko radi za 50.000 dinara, kao ovi poštari, kad zatraže povećanje plate za 15.000 dinara, kaže da ruši svoju državu, da je izdajnik, da ga je neko podmitio da štrajkuje. Sa 50.000 dinara ljudi ne mogu da prežive. Poštara koji se pobunio napadaju jer ima auto, daćju i a njegov kum vozi McLaren od 300.000 evra, a kumčev Lamborghini od 200.000 evra. On pokazuje svoju garderobu, sakoje koji koštaju 5.000 evra, kao i njegova supruga. Onda kaže, zaboga, Boga, otkud poštaru pare da kupi dačiju. U takvoj zemlji živimo, dobro kaže Đilas, čudna je ovo zemlja. Da čudo bude veće, Đilas za gradonačelnika Beograda kandiduje Vladimira Obradovića, čoveka koji je bio savjetnik premijerke Ane Brnabić, ministra Nenada Popovića i kuma Nikole Petrovića. Pritom, dok je Đilas bio gradonačelnik, otac njegovog aktualnog kandidata za tu funkciju, Ljubivo je Obradović je hapšen u aferi sporne preprodaje 300 stanova u beogradskom naselju Filmski grad i utaje poreza 69 miliona dinara krajem 2008. godine uhapšen je Aleksandar Lukić, vlasnik građevinske firme Delta Legal i sedmoro njegovih saučesnika u tim krivičnim delima. Među uhapšenima je bio i stariji Obradović, inspektor iz opštine Rakovica. Da je poštovao zakone i propise, Obradović je trebalo da naredi obustavu izgradnje stambenih zgrada iz Delta Legala, ali on je dozvolio nastavak poslova, čime je, kako se navodilo, počinio zloupotrebu položaja koliko je Srbija čudna zemlja, pokazuje i opuštenost s kojom se Boško Obradović i Bojan Kostreš, blizanci sa suprotstavljenih polova političke scene, rugaju glasačima. Obojica su u kampanju ušli s namjerom da se predstave kao nova lica. Obradović je 1999. godine, kao osnivač pokreta dveri, stupio na političku scenu. Na izborima je osvajao dva poslanička mandata i dvije propale predsjedničke kandidaturi. Posle četvrt veka gicanja na političkoj sceni, kaže, Vrijeme je za nove ljude, za novu garnituru političara. Isto misli i Kostreš, koji je prvi odbornički mandat u Gradskoj skupštini Zrenjanina dobio 1996. godine, da bi kasnije nekoliko puta bio republički poslanik i četiri godine predsjednik Skupštine autonomne pokrajine Vojvodina. Kostreš sada vodi kampanju sa sloganom Novo lice Vojvodine. Lepo je početi kampanju šalama, ali ne isprdanjem s glasačima. U Srbiji je sve moguće, samo ne da Vučić promeni čud. Vučić je pre 25 godina pokrijenuo smrtonosnu hajku na Slavka čuruviju. Čim je dobio prvi komadić vlasti 1997. godine, kad su radikali osvojili vlast u opštini Zemun, Vučić je štampao porno pamflet u kome je objavio desetak fotografija seksa nepoznatog čoveka s televizijskom voditeljkom Aleksandrom Juras, a sve u režiji Petra Panića. Pokušao je da obruka Čuruviju, a uništio je karijeru i zagorčao život toj devojci. Mnogo vremena je prošlo od tada. Vučić se modernizovao, pa sada objavljuje video snimke političkih protivnika. Za kompromitaciju je izabrao Đorđa Miketića, poslaničkog kandidata sa Đilasove liste. Miketić je bio laka meta. Nisu mogli da ga odbrane ni njegova supruga Virđinija, koju nije smetao Pornić s pripadnicom manjinske etničke zajednice, pa ni politički simpatizeri, koji su mu ekspresno oprostili upotrebu kokaina i ostala krivična dela koja su zabeležena na tom snimku. Miketić se povukao iz kampanje. Pametno. Da Čuruvija nije nastavio borbu posle onog porno letka, možda ne bi dobio 17 metaka u leđa i jedan, za overu, u oko Vučić kao i cijela Srbija. Zna da od svih pornofotografija i snimaka sablasnije izgledaju slike na kojima se njegov prvenac Danilo grli sa acom Rošavim ili fotke Andreja Vučića sa zvonkom Veselinovićem. Dok album sa slikama tih faca ne osvani na zatvorskim zidnim novinama, Srbija neće biti slobodna nažalost, ovi izbori neće doneti promjene, slobodu i pravdu. U svom remek delu Underground, Emir Kusturica je još 1995. godine nehotice opisao način na koji će doći do oslobođenja Srbije. Pokvareni manipulant, željan vlasti i novca, godinama je držao grupu mučenika zatočene u podrumu. Lagao ih je da im je bolje tu, u podzemlju, nego gore, gdje besni rat vremenom, ljudi su se navikli na takav život, proizvodili su oružje, koje je zlikovac prodavao Ukrajini, za šta su dobijali hranu tek da prežive. Nije im padalo na pamet da se pobune. Slobodu im je doneo Majmun Soni. Majmun je ušao u tenk i, igrajući se, ubacio granatu u cev. Granata je raznela zid. Uplašeni ljudi su vidjeli da postoje neki hodnici pa su istrčali na slobodu, s obzirom kakva je danas opozicija vene zainteresovana da predvodi narodu u borbi za oslobođenje od naprednjačke diktature je samo majmun može da donese spas Srbiji. Ta uloga će, izgleda, pripasti Aleksandru Vučiću. On se stalno igra s građana, kriminalom i aferama, koji svakog časa mogu da eksplodiraju i naprave rupu u njegovom kartelu. Nažalost, takav scenarij je izvesniji od promjene olovkom i glasačkim listićem. Mafija nikad nije raspisala izbore koje može da izgubi. Objavio predrag Peca Popović.